Dobar dan, poštovani gledatelji. Vrijeme je za dnevnik iz kojega izdvajamo ove priče. Osječko-baranjska županija imat će svoje predstavnike na olimpijskim igrama u Riju. Horvat Draganja te njihovi treneri i sportski dužnosnici ispraćeni na put. Problemi osječkog KBC-a s nedostatkom liječnika barem će malo biti olakšani. Raspisan natječaj za 33 specijalizacije. I dok domaći proizvođači mlijeka muku muče s plasmanom proizvoda iz Europske unije, stiže naputak da proizvodnju treba intenzivirati. I istok Hrvatske imat će svoje predstavnike na predstojećim olimpijskim igrama koje se od 5. do 21. kolovoza održavaju u brazilskom velegradu Rio de Janeiro. Športska zajednica Osječko-baranjske županije organizirala je zajednički ispraćaj za atletičara Horvata i tenisača Draganju te još 3 sportska trenera i dužnosnika s našega područja. Sudjelovanje na olimpijadi najveći je rezultatski doseg i najveći životni san svakog sportaša, trenera i sportskog dužnosnika. Osijek i Osječko-baranjska županija redovito su iznjedrili vrhunske sportaše koji su nastupali te osvajali medalje na olimpijadi. Među više od 10.500 sudionika iz 207 zemalja svijeta olimpijade u Riju u sastavu hrvatske delegacije bit će osječki skakač s motkom Ivan Horvat, njegov trener Hrvoje Livančić i tenisač Marin Draganja, član teniskog kluba Donji Miholjac. 22-godišnjem Ivanu Horvatu ovo je druga olimpijada, a 2012. u Londonu bio je najmlađi hrvatski olimpijac. Što se tiče mog puta za Rio, putujem apsolutno pozitivno i pun samopouzdanja, tako da je to dobro, da vam padne kamen sa srca. Putujem 8. i taj put će biti iznimno težak, bit će otprilike 24 sata do tamo, tako da će mi trebati nešto par dana da se oporavim, ali odmah poslije toga, znači, 13. su kvalifikacije u 8:08. Po njihovom vremenu kod vas je to malo kasno, oko 2 ujutro, ja mislim. Tako da, ko može pratiti, neka prati, bit će mi drago. Ja ću dati sve od sebe. U ovom trenutku zasad je sve dobro, nema nikakvih povreda. Ivan je jako dobro pripremljen, psihički se jako dobro osjeća i očekujemo da će biti sve jako dobro. Biti to je to, idem se boriti za finale, a šta će biti kasnije ne znam, još nisam ušao u finale, tako da nadam se da će letvica biti postavljena na nešto što mi ne odgovara, možda neki novi državni rekord, nadam se da će tako biti kao u Pekingu, pa evo, znači, za sad je to samo još u nadi nekoj, ali mi ćemo dati sve od sebe. Tenisač Donjeg Miholjca Marin Draganja nastupit će u Riju u teniskom paru s prvim hrvatskim reketom Marinom Čilićem. Marin Draganja, za one koji ne znaju, je hrvatski deviska reprezentativac, 20. igrač parova u svijetu. Osvaja 4 ATP naslova, sportaš prve kategorije. Na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro će nastupiti u paru sa Marinom Čilićem. Grad Osijek u Riju će predstavljati fizioterapeut Stevo Kuric kao član zdravstvenog tima Hrvatskog olimpijskog odbora te Zvijezdana Tuma Pavlov, članica vijeća Hrvatskog olimpijskog odbora. Ovo su moje 6. olimpijske igre. Već imam dosta iskustva u pripremi sportaša za tako velika natjecanja. Najuspješnije mi je bilo zadnje olimpijske igre u Londonu, sa Sandrom Perković sam najviše radio i bilo je vrlo uspješno. Sad isto letim 9. sa Sandrom Perković u Rio, isto se nadamo tako dobrim rezultatima. 87 sportaša ove godine odlazi iz Hrvatske na olimpijske igre, bilo ih je više u Londonu, ovaj puta imamo manje, ali ne znači da su očekivanja manja. Očekivanja olimpijskog odbora su da bi morali osvojiti medalja, barem kao u Londonu, a nadamo se i više od toga. S najboljim željama osječke olimpijce u Rio de Janeiro ispratili su gradonačelnik Ivan Vrkić i župan Vladimir Šišljagić. Došao sam ispratiti Horvata i Draganju, zaželiti im uspjeh jer to svojim marljivim radom dosadašnjim zaslužuju. Došao sam ih podržati, javno iskazati našu volju da i dalje ulažemo u njih i ne samo u njih jer velika je stvar da imamo 2 predstavnika, ali očito da svi zajedno moramo raditi više kako je grad Osijek grad sporta, da na sljedećim olimpijskim igrama imamo više predstavnika. U Londonu 2012. hrvatski su sportaši osvojili 6 medalja, a svi se sada iskreno nadamo kako će iz Rija u Lijepu našu stići najmanje isto, ako ne i više olimpijskih odličja. Zahvaljujući izmjenama i dopunama pravilnika o specijalističkom usavršavanju doktora medicine, koji je usklađen s onim Europske unije, otvorena je mogućnost Kliničkom bolničkom centru Osijek da raspiše natječaj za 33 specijalizacije. Kronični nedostatak liječnika lomi se na pacijentima jer su liste čekanja jako duge. Najviše specijalista osječki KBC treba za hitnu medicinu, ali i oralnu kirurgiju, kardiologiju, pedijatriju, maksilofacijalnu kirurgiju.
Iako su liste čekanja u hrvatskom zdravstvenom sustavu svakodnevica i uobičajena pojava, Osijek je nažalost u još gorem položaju od ostatka Hrvatske. Osim zastarjele opreme i prostora koji svako malo pokazuje posljedice više desetljetnog zanemarivanja od strane nadležnog ministarstva, deficit liječnika iz godine u godinu je također sve veći, što zbog odlazaka u mirovinu, što i iseljavanje iz Hrvatske. Stoga su izmjene pravilnika o specijalističkom usavršavanju doktora medicine došle ko naručene. Klinički bolnički centar ima potrebitosti za novim specijalizantima za 2016. godinu. Shodno tome, upravo je odlučila raspisati natječaj. 33 specijalizanata iz područja medicine, dentalne medicine će dobiti prigodu krenuti u novi sustav edukacije i jednog dana postati zaposlenici i dijeliti sva znanja i iskustva sa svim djelatnicima. Prema zakonu, trajanje specijalizacije između 3 i 5 godina, ovisno o struci. Kroz cijeli taj sustav ti djelatnici rade i educiraju se. Tako da ćemo mi imati naravno još pojačanje u kadrovskom smislu, a kažem nakon 5 godina sigurno da ćemo imati onda u potpunosti zadovoljene nekakve standarde za klinički bolnički centar koji sad trenutno nemamo jer smo deficitarni po pojedinim strukama. A najteže je po pitanju hitne medicine, ali svih kirurških specijalista. Najveći problem sa centralno objedinjenim hitnim prijemom, to već godinama traje, očekujemo da ćemo to kroz sljedećih 2 ili 3 godine imati dovoljno kadra da možemo apsolutno imati zadovoljavajuće stanje koje sad trenutno nije na nivou. Osim toga, sve kirurške struke su nam još u deficitu, internističke grane. Jer drukčiji su standardi kada je u pitanju opća bolnica i kada ste KBC. Zbog subspecijalista Osijeku gravitiraju pacijenti iz čitave Slavonije i Baranje. Na tragu svega toga mi moramo razvijati naše struke i moramo imati standarde koji su prije 10 godina bili ovdje neprepoznati, odnosno nije se bilo mogućnosti odrađivanja tih terapijskih postupaka ili dijagnostičkih, a što planiramo naravno širiti i omogućiti da svi bolesnici sa ovih područja imaju adekvatnu zdravstvenu zaštitu, da se ne mora odlaziti u neke druge zdravstvene centre. Po završetku specijalizacije za spomenuta 33 liječnika bit će riješeni problem lista čekanja. Bolesnici su, na neki način zakinuta stvar zbog toga što imamo nedovoljan broj samih kadrova po pojedinim specijalizacijama. Ali nadamo se, radit ćemo, oni kao naši djelatnici rade prekovremeno, rade više nego što trebaju i naravno da bolesnici nisu zadovoljni apsolutno s tom spravom. Mi se ispričavamo zbog svega toga, ali nadamo se i molimo njih za strpljenje da pričekaju, radimo na tome. To je dugotrajan put, ali za dobrobit svih nas moramo biti donekle i strpljivi svemu tome. Teško je zaočekivati da se u godinu 3 ili 5 može riješiti sve probleme koji se u osječkom KBC-u gomilaju desetljećima. Jednako kao što je neshvatljivo isto toliko dugo zanemarivanje od strane centralne državne vlasti i nadležnog ministarstva, jer ne lete krovovi i ne začepljuju se odvodi nakon 2-3 godine nemara. I dok domaći proizvođači mlijeka muku muče s plasmanom svega što proizvedu, iz Europske unije stiže naputak proizvodnju treba intenzivirati kako bi se proizvodilo još više mlijeka. Odgovor je ovo na promjene koje se događaju u svijetu. Na farmama Novog Zelanda produktivnost je povećana i za 20%. Domaći stručnjaci sada pokušavaju pronaći najbolji model za domaće proizvođače kako s minimalnim tehnološkim inovacijama ostvariti maksimalno povećanje proizvodnje. Posljednjih godina hrvatsko mljekarstvo je na klimavim nogama, a cijeli bi se sustav mogao kompletno urušiti. Žele li odgovoriti promjenama na svjetskom tržištu, hrvatski mljekari morat će se prilagoditi novonastaloj situaciji. Gledajući sa vanjskog okruženja i znajući o ukidanju samih kvota, embarga koji je uvela sama Rusija za mlijeko i za mliječne proizvode, vodeći računa da je povećanje čak u Novome Zelandu došlo za 18% u proizvodnji samoga mlijeka, prema tome radi se i Europska unija jedino izlaz vidi u intenzifikaciji proizvodnje. Izazovi su ogromni u poljoprivredi, a naročito u mliječnom sektoru. Nažalost, nikako da stanemo na zelenu granu, cijena mlijeka stalno klizi prema dolje. Ono što mi kao znanstvena ustanova u suradnji s nekim stručnim ustanovama koji ovdje rade i posluju u Republici Hrvatskoj možemo iznalaziti određena nova tehnološka rješenja i na takav način pomoći proizvođačima koliko se može. Kako držati korak s ostatkom svijeta jedno je od pitanja na koje je odgovoreno na međunarodnom stručnom skupu mogućnosti upravljanja proizvodnim procesima na farmama mliječnih krava s ciljem povećanja efikasnosti proizvodnje.
Plan je povećanje proizvedenog mlijeka po jednoj kravi, a trenutne brojke pokazuju da mjesta za napredak ima. U našoj poljoprivrednih proizvođača je to relativno oskudno i malo, negdje je to na razini oko 5600 litara mlijeka u laktaciju 305 dana, prema tome prostora postoji jako puno, a ovakav stručni skup će itekako doprinijeti za naše poljoprivredne proizvođače da je u tome segmentu naprave dodatan korak, iskorak. U Hrvatskoj, s obzirom na prosječnu proizvodnju mlijeka po kravi, postoji veliki potencijal za napredak. Pored niske produktivnosti hranidbe koja se ogleda u niskoj konverziji hrane, reprodukcija i zdravlje još su dva faktora koji predstavljaju limitirajući faktor za napredak u proizvodnji mlijeka. Nekad je dovoljan i mali potez za veliki učinak. Nekad su to stvari koje se možda odnose na same uvjete u staji, nekada je to genetika, nekada je to hranidba, ali u svakom slučaju dajemo svoj jedan obol našoj trenutnoj situaciji koja u proizvodnji mlijeka nije ni malo zavidna. I dok prirodna selekcija ima 30% udjela u samom uspjehu neke farme, sve ostalo je trud, rad i znanje. Tražimo svaki detalj koji može pomoći našem proizvođaču. Ulaganja u ovom dijelu možda se više odnose na neke softvere, na neke uređaje koji bi možda mogli pomoći u praćenju nekih možda mikroklimatskih parametara, nepogodnosti, uvjeta ili nekih detalja u hranidbi, ali nisu to tako velike stvari, a s druge strane itekako bi možda mogli doprinijeti poboljšanju trenutne situacije. Nisu hrvatski mljekari jedini u problemu. Nedavno je EU dala čak 500 milijuna eura pomoći za mljekarski sektor. Jedan dio manje je došlo u samu Republiku Hrvatsku i zajedno sa nacionalnim pomoćima radi se negdje oko 3,3 milijuna kuna. Međutim, to je da je kap vode u moru za ovaj sektor kakav je. Na nama je učiniti sve da zaustavimo ove negativne trendove. Ja se nadam da će uz struku, uz Ministarstvo poljoprivrede i uz niz drugih aktivnosti uspjeti se zaustaviti ti negativni trendovi. Ne smijemo izgubiti nadu. Ostaje vidjeti koliko će se domaći mljekari moći prilagoditi zahtjevima EU i napretku na inozemnim farmama. Nakon što je godinama svoju obradivu zemlju davao obitelji i prijateljima na korištenje, Antunovčanin Davor Hržica konačno je i sam odlučio dopuniti svoj kućni budžet i to uzgojem lavande. Na nešto više od pola jutra zemlje raste 3300 grmova te mediteranske biljke koju nakon berbe i sušenja Davor koristi za izradu čitave palete proizvoda. Jelsa, čuvaj se, i Antunovac ima svog lavandermena. Davor Hržica godinama je svoju zemlju na obrađivanje davao nekom drugome, no onda je odlučio na malo više od pola jutra posaditi lavandu, pa što bude, bude. Posadiš i zaboraviš, šalim se. Prve godine je najviše iziskuje posla, mi smo sadili na foliju, tako da ne moramo puno okupavati. Ne koristimo nikakve herbicide i te insekticide i već kako se to sve zove, nego samo motiku i trimere. Na oko 3300 četvornih metara Davor uzgaja isto toliko grmova lavande, a prinos varira iz godine u godinu, jer iako lavanda sasvim dobro uspjeva i u ovim našim krajevima, ipak se radi o mediteranskoj biljci na koju utječu vremenske prilike. Voli jako sunce, znači nju treba samo na sunčanoj strani sajiti, može podnositi temperature do -25, barem ova kontinentalna ovdje. Smetaju nagli mrazevi. To je jedino i voda. Znači, lavanda ne smije stajati duže od 2 dana u vodi jer odmah počne veneti. Pa i s berbom požurio ove godine jer ljeto je do sada obilježila kiša, no možda druga ovogodišnja berba pruži kakvu takvu utjehu. Naravno, ovo je najbolja u mjesecu srpnju i bude još u 10. mjesecu. Ali sve ovisi kakvi su dani, znači kakav će biti ostatak godine. Ako bi bio sunčani, onda će dati recimo nekih 10% cvijeta, to da imamo malo cvijeta samo za u vazu za zimu. Nakon dvotjednog sušenja, lavanda je spremna za pakiranje ili daljnju obradu. Najčešće ih ovako pakira se u vrećice za suvenire koje su plasirane na Jadranu. 99,5% se plasira na Jadranu, ostalo plasiram osobno po sajmovima ovdje u Osijeku i okolice. Imam neku zalihu ulja od prošle godine što sam dao destilirati svoju lavandu. Lavandino ulje se najčešće koristi za aromatizaciju prostora, jako je dobro poslije uboda insekata, pogotovo ovih naših komaraca, smiruje ono crvenilo i svrab.
Ovoj mediteranskoj biljci se pridaju neka svojstva koja su ovako na prvu pomalo u koliziji. Lavanda navodno smiruje nervozu i anksioznost, ali je i borac protiv depresije. Pa evo vidite po meni da sam izuzetno smiren, to je upravo zbog ove ogromne količine lavande iza mene. Ali velika je nervoza jer se narudžbe moraju ispuniti na vrijeme. Ima ih narudžbi i ne nedostaje? Pa ne, pogotovo sada pošto se sezona zahuhtala, ima ih. No ne treba sumnjati kako će antunovački lavandermen uspjeti zadovoljiti zahtjeve tržišta. Vrhunac turističke sezone, ulice grada su primjetno praznije, što upućuje na preseljenje dijela građana u južnije krajeve. Provjerili smo kakve su smještajne kombinacije najpopularnije, koliko koštaju te koja su najpopularnija odredišta u kojima Slavonci provode godišnji odmor. Telefoni u turističkim agencijama ne prestaju zvoniti. Na vrhuncu sezone godišnjih odmora potraga za slobodnim smještenim kapacitetima je velika, a popularna odredišta za Slavonce već se dobro znaju. To se uglavnom odnosi na destinacije Crikveničke rivijere, Makarske rivijere i djelomično rivijere Šibensko-Zadarske. Uglavnom se traže povoljniji aranžmani u hotelima nižih kategorija, što je uz mogućnost plaćanja na rate i najčešći izbor turista koji svoj godišnji odmor planiraju putem agencija. Najprihvatljiviji cjenovni razred ide niz jeftinijeg smještaja u Crikvenici, Selcu i Dramlju, jer je to smještaj koji nudi dosta paviljonskog smještaja koji uvijek u tom cjenovnom razredu najniži. Oni koji su planirali ljetovanje još u rano proljeće, dakle u trećem mjesecu, mogli su proći i do 20% jeftinije kupovinom first minute aranžmana. Last minute ponude, s druge strane, gotovo da i nema, s obzirom da su smješteni kapaciteti ove godine popunjeni gotovo do zadnjeg kreveta. Ono s čim se mi susrećemo ove godine najviše je situacija da nema mjesta. Vrlo često su u hotelima, vrlo često je overbooking i samim tim nama je otežano dobivanje, odnosno mogućnost rezervacije. Uz agencijske ponude koje su bazirane uglavnom na hotelima, mnogi se odlučuju i na privatne aranžmane u apartmanima, najčešće preko specijaliziranih web stranica na kojima se, ovisno o cijeni, može naći za svakoga ponešto. Navike osjećana po pitanju odlaska na mora, ali i načina ugovaranja ljetovanja prilično variraju. Koje vas dio zanima najviše, kontinentalni, morski? Pa šta ja znam, sve jedno, ali možda morski, ono tipa zbog promjene klime ili nešto. Inače, idete svake godine ili? Ne, bio sam prošle godine, prije tog nisam bio možda 5-6 godina. Ono. Odem ponovo, uglavnom zbog nekog što se mene tiče, ja ne moram nigdje, meni je to super. Da, idemo. A gdje idete? Kod kuće, ali imamo novaca za nekud. Idemo. A gdje idete? Idemo na Cres. Idete svake godine? Da. Volite ovaj morski turizam? Da. Inače, evo, što kad biste mogli birati, gdje biste najrađe išli dalje, na Cres ili negdje dalje? Išao bih u Dubrovnik. Kad planirate godišnji odmor, gdje ljetujete? Pa većinom neki odmor baš na more ili neko kupanje, neke bazene, nešto, bilo šta samo da je. U privatnom smještaju ili bude preko agencije? Privatni smještaj većinom. Zbog? Zbog slobode. Ali idete na godišnji odmor ove godine? Ne. Bio sam. Gdje ste bili? U Vrborski. Kako vam se svidjelo? O, dobro. Kako je bio aranžman, privatni ili preko agencije? Preko agencije. Preferirate inače agencije ili? No da. Zašto? Pa šta znam, ranije uplatim da sam siguran. Osim godišnjeg odmora u Hrvatskoj, jedan dio građana odlučuje se za inozemne ture, prvenstveno Italiju, Francusku i Englesku. Dio se odlučuje i za Daleki Istok, ali i sve popularniji u Kubu. Nakon zasluženog ljetnog odmora, rukometaši Našičkog Nexa započeli su pripreme za novu sezonu u kojoj će se ponovno natjecati u domaćoj i regionalnoj SEHA ligi, u Kupu Hrvatske te Europskom kupu EHF-a. Trener uz Denku Kordi od početka pripreme na raspolaganju su nova pojačanja David Špiler i Gregor Lorger, te mladi Domagoj Mrnjavčić koji je priključen prvoj momčadi. Nexe su ovoga ljeta napustili Sokolić, Uzbašić, Crnić i Jurjević, dok Dundović ide na posudbu u Vinkovačku Spačvu, a Vešliga je Umag. Novi Kordijev pomoćni trener postao dugogodišnji igrač i kapetan Nexa Franjo Lelić. Tijekom kolovoza Našičani će odigrati više prijateljskih utakmica na turnirima u Norveškoj i Kanjiži u Srbiji, a tradicionalno će gostovati i u mađarskom Segedu. Sutra nas očekuje djelomice sunčano, no i dalje nestabilno vrijeme, pa će uz promjenjivu naoblaku sredinom dana i popodne biti lokalnih pljuskova i grmljavine. Na kopnu će zapuhati slab do umjereni istočni i jugoistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka kreteće se od 15 do 21 stupnja. Danju se na kopnu očekuje od 25 do 31 Celzijevog.
I evo nas na kraju. Hvala što ste bili s nama i ugodan vam ostatak dana. Doviđenja.